Svjetski dan nastavnika obilježava se u stotinu zemalja svijeta. Obilježen je i u BiH. Najboljim nastavnicima uručena su priznanja za neizbrisiv trag u odgoju mladih naraštaja. Među dobitnicima je i Šefika Mahmić, profesorica u gimnaziji Edhem Olabdić u Maglaju. Kaže kako je ovo priznanje za cijeli njen kolektiv. Šefika je radila 40 godina kao profesorica geografije. Svoj radni vijek je započela u osnovnom obrazovanju, a završila u gimnaziji Edhem Olabdić u Maglaju. Ove godine je izvela posljednju generaciju učenika. U penziju odlazi zadovoljna i sretna. Uvijek je odgovorno pristupala radu i, kako kaže, važila je za jednu od strožijih, ali pravednih profesorica. Moj pristup je odgovornost prema radu, poštovanje učenika, poštovanje poziva nastavničkog. To te mjere da sam i svoj lični život počinila tom nastavničkom pozivu. Učenici će uvijek biti učenici, istakla je. Tu se rijetko šta promijeni. Međutim, sistem se promijenio i, kako Šefika kaže, nedostaje motiva za rad i učenika i nastavnika. Smatra da je prije bilo mnogo lakše. Država je izbjeđivala posao, država se donekle brinula i za stambeno pitanje, rješavanje. Znamo da prosvjetni radnici nisu nikada bili plaćeni, uvijek je prosvjetni rad potplaćen. Tako da, sada je situacija još teža što se tiče materijalnog statusa. Odlaska u penziju, sa koliko, da li ćete ta penzija uopšte moći biti za lijekove, a kamoli za život, jer si nadao se da ćeš ti kroz taj svoj životni vijek, radni vijek, ostvariti nekako solidnu penziju da bi ti mogao možda ono što nisi u radnom vijeku uspio. Ipak Šefika je zadovoljna. Kada bi mogla opet birati, kaže da bi odabrala ovaj poziv. Za svoj trud i zalaganje tokom 40 godina dobila je priznanje za najbolju profesoricu Zeničko-Dobojskog kantona u školskoj 2014-2015. Godini. Mnogo joj znači, ali kaže kako je to priznanje za cijeli kolektiv. Njena formula uspjeha je poštovanje. Istakla je da prvenstveno treba poštovati sve učenike, bilo da su odlični, bilo da su loši đaci, jer kada oni imaju vaše poštovanje, i oni će sigurno cijeniti vas. O prosvjetnim radnicima ne govori se samo za Dan učitelja, mnogo češće u kontekstu štrajkova kojim traže svoja prava. Položaj prosvjetara ne mjeri se samo visinom plaće. Mnogo je segmenata koji nedostaju, a prije svega odnos društva prema školi i nastavnom kadru. U Bosni i Hercegovini radi 46.472 prosvjetna radnika s prosječnom neto plaćom u iznosu 855 konvertibilnih maraka. U smislu izdvajanja postoji 13 odvojenih budžeta za obrazovanje u BiH, dva entitetska budžeta, jedan u Brčko distriktu i 10 kantonalnih. Iznos sredstava dodijeljenih za obrazovanje s državnog nivoa je praktično nepostojeći. Republika Srpska troši blizu 4%, a Federacija Bosne i Hercegovine 6% njihovog bruto domaćeg proizvoda na obrazovanje. Budžet odjela za obrazovanje Brčko distrikta Bosne i Hercegovine iznosi 11,2% od ukupnog budžeta distrikta. Međutim, plaće u obrazovanju od kantona do kantona se razlikuju. Najniža je u Posavskom kantonu, iznosi 660 konvertibilnih maraka, a najviša u Sarajevskom 1021 konvertibilnu marku. I nadležni su saglasni da se to mora mijenjati. Prosto je nezamislivo, jer ja i sama dolazim iz te branše. Dakle, da prosvjetni radnik u jednom od kantona ima viša primanja nego njegov kolega za isti taj posao koji obavlja i možda u lošim uvjetima u nekom drugom kantonu. To je nešto što će neminovno trebati uskoro da se riješi. Ministrica je naglasila da se prosvjetni radnici ne tretiraju onako kako treba i kako zaslužuju, te da je potrebno intenzivirati saradnju u budućnosti između svih nivoa vlasti, kao i sindikata osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja oba entiteta.